U Drašicama je danas održana biciklistička utrka prvog kola 11. Giant zimske lige Istre i Kvarnera po organizaciji biciklističkog kluba Grobnik. Nastupaju sad natjecatelji na XCO stazinama, tako nam se zove utrka zbog samog mjesta. Za sad imamo nekih 80 prijavljenih. Vrijeme nas je poslužilo napokon, nakon par godina otkazivanja. Nekako bismo htjeli da zaživi taj cikloturizam na Grobniku, pošto je područje Bogom dano za to, tako da ovo gledamo kao neki početni temelj za nekakav cikloturizam i razvijanje u toj grani nadalje. Giant zimska liga ima 8 kola. Iduća utrka održat će se u Sloveniji, a do ožujka održat će se i u Žminju, Poreču, Viškovu, Buzetu, Novigradu i Režancima. Današnja staza bila je idealna za zagrijavanje. Staza je kružnog formata, dužine 2 km i 800 ukupne visinske ima 50 metara, znači većinom ravno, ništa tehnički zahtjevno, gledali smo na djecu i to, tako da u biti vozna je za sve rekreativce. Ovdje nas dovodi prijateljstvo i lijepa zabava danas ovdje u Dražicama izbog grobničkog, znači, kaštela starog, da se malo provozamo u tim zimskim danima i da malo uživamo u sportu kojeg volimo i onako, onda malo druženja, prijateljskog i tako da. Samo staza kaže da nije previše zahtjevna. Staza je taman ovako za zimske uvjete, za početak, za nekog ko se želi približiti biciklizmu, staza je vrhunski pripremljena, bez opasnih dijelova, međutim, ko želi dati sve od sebe, može se lijepo potruditi. A prve ozbiljnije biciklističke uspjehe danas će upisati Matija Paškvan iz biciklističkog kluba Grobnik, s obzirom da mu je ovo prvo sudjelovanje na natjecanju. Tek sam počeo trenirati, vrlo sam uzbuđen, ne mogu dočekati, nadam se najboljem. Jesi li već prošao stazu? Jesam. I što očekuješ, je li sve lagano ili ipak ima teških dionica? Da, uvijek naravno ima uspona i padova, tako da bojim se uspona, teški su naravno, ali daću sve od sebe. Iz kluba nas ima 6, a trenutačno svi ćemo prisustvovati u ovoj utrci. Ja i on skupa se trkamo. Dakle, uzbuđenje na vrhuncu sa 10 minuta prije starta. Da. Utrka je bila dinamična, atraktivna i prošla je bez većih poteškoća s tekojom probušenom gumom. Natjecanju je pristupio i poznati riječki biciklista Robert Kišerlovski, koji je završio na drugom mjestu stigavši sekundu nakon slovenskog kolege Gregora Sikošeka, koji je stazu prošao za 53 minute i 3 sekunde.